Ovo je udarni krater izraelskog zračnog napada na kuću u izbjegličkom kampu Nusairat u centralnoj Gazi. Spasilačke ekipe znaju da su ispod ovih ruševina zatrpani civili. Upravo smo našli tijelo jedne bebe, ali još nismo uspjeli naći druge. Četverogodišnja Zeina izvučena je ispod ruševina kuće. Ovo je posljednji poljubac njenog djeda. Odvezena je vozilom hitne pomoći, ali bilo je prekasno. I nije jedina. Pored nje je tijelo šestogodišnjeg Omara. Ne postoji sigurna zona u cijelom pojasu Gaze. Nijedan centimetar nije siguran. Izraelci lažu. Rečeno nam je da je od doline Gaze prema jugu sigurno. Bili smo prisiljeni skloniti se ovdje. Svi smo mi civili. Svi oni u kući bili su žene i djeca. Bio sam najstariji i jedini muškarac među njima. Ponavljam, svi su bili žene i djeca. Pitali smo ga koja je njegova poruka svijetu koji ovo gleda. Ne postoji ništa što se zove međunarodna zajednica. Ovo je laž. Ne postoji ništa što se zove međunarodni sud ili međunarodno humanitarno pravo. Sve su to samo laži. Sva ova imena stvorena su da podrže jake protiv slabih, tlačitelje protiv potlačenih. Timovi nastavljaju kopati u potrazi za preživjelima, znajući dobro da je mala vjerovatnoća da bi neko ovo mogao preživjeti. Šemsunic Kejić, Al Jazeera.